video tjednik rujan 2011 broj 1. Na samom početku želimo svima sretnu i uspješnu novu školsku godinu. 5. rujna, nakon otprilike 2,5 mjeseca, ponovo u školskim klupama. Neki ponovo, a neki po prvi put. Naši prvašići. Školska godina, neminovno i novosti. Gospođo Marković, prije svega želim vam puno zadovoljstva i uspjeha u novoj školskoj godini. Hvala i tebi također. Hvala. Za početak, malo brojčanih podataka. Koliko smo dobili prvašića, a koliko nas je osmaša napustilo i konačna bilanca? Evo ovako, otišlo nam je 80 osmaša. Ovdje u matičnoj školi smo upisali 54 prvašića, na područnim školama Kupinec i Repišće njih 13. Znači 67 ih imamo sve zajedno, manje nešto učenika nego prošle školske godine, ove godine 515, sve ukupno, ako je to konačna bilanca, to te zanima, jel? Da. A kakva je bilanca s razrednim odjelima? Što se razrednih odjela tiče, ništa se nije promijenilo, to je sve ostalo isto kao i prošle godine, imamo 26 razrednih odjela ukupno. Kad smo već kod razrednih odjela, možete nam otkriti na koji način razvrstavate prvašiće, odnosno petaše? Egle, ima razlike. Prvašiće razvrstavamo na drugačiji način nego petaše, zato što prve razrede imamo u područnim školama i imamo prve razrede u matičnoj školi. Nastojimo ih razvrstati tako da budu podjednake veličine, da djeca iz susjedstva ostanu zajedno, da imamo podjednak broj dječaka i djevojčica, koliko god možemo. E, to su prvi razredi, a u petim razredima je drugačija situacija. U peti razred nam dolaze djeca s područnih škola i onda moramo voditi računa o više čimbenika. Prije svega isto ih nastojimo
nekako pojednačiti po spolu, po uspjehu i po broju učenika u razrednom odjelu. Zatim moramo voditi računa o tome jesu li djeca putnici, pravi putnici, koliko su daleko od škole i to zbog izborne nastave. Jer znaš da dio izborne nastave se odvija u drugoj smjeni, samo učenici koji nisu pravi putnici mogu doći u drugi turnus. Znači na to moramo paziti. Moramo paziti i na različite teškoće koje djeca imaju, odnosno imamo djece s rješenjima o primjerenom obliku školovanja, pa i njih moramo nekako ravnomjerno razvrstati po razredima. I eto, to bi mislim da nisam zaboravila ništa. To bi bilo to što se tiče petaša. Hvala vam puno. Molim, Luce. Izgradnja nove školske zgrade u Ambruševoj. Gospođo ravnateljice, naša buduća škola iz dana u dan raste. Da, Lucija, raste i to jako lijepo raste. Ove, sad skoro će biti pod krovom. Kad smo bili za dan općine četvrti razred i učiteljice zajedno s načelnikom i političarima iz naše županije i Ministarstva za regionalni razvoj, rečeno da će škola biti gotova do svibnja sljedeće godine. Znači, obećanje je da ćemo sljedeće godine useliti u novu školu. Tada smo i postavili pitanje gospodinu načelniku, jer mi već znamo da se ne gradi škola s dvoranom, nego da se samo radi školska zgrada. Pa evo, nažalost, ti u osmom razredu nećeš imati školsku dvoranu, ali ćeš imati nove kabinete i sve druge učionice onako primjerene standardu, ono, najvišem standardu Hrvatske. Hvala vam puno. Molim, Lucija. Rujna obilježili smo olimpijski dan. Ove godine manifestaciju smo prepustili nižim razredima. Započeli su, kako se to i priliči, olimpijskom bakljom i himnom. Thank you.
23. rujna na roditeljskim sastancima petih razreda predstavili se učitelji. Učitelji, odnosno učiteljice predmetne nastave, u nekoliko rečenica predstavili su sebe i svoj predmet. Neke od njih smo zabilježili, pa pogledajte. Kako to sad izgleda nastavni plan i program za peti razred koji se bitno proširio u odnosu na ono što su djeca radila u prve četiri godine. Šapina je predmet glazbenu kulturu u svim razredima, pa tako i u petima. I predavala sam vaše djeci u četvrtom razredu, tako da eto, meni djeca nisu nova, meni su djeca stara. Eto, znamo se, pa nadam se da ćemo se slagati pa u četvrtom razredu. Eto, samo to. Izraelsko kraljevstva, život prve hrišćanske zajednice i tako. Evo. Bitna je kod mene isto disciplina i zalaganje, a znanje će doći to. Ako obično bude posljedica discipline i zalaganje, neće pogledati. Prirodna posljedica. Što se tiče likovne kulture, novitet je jedino što imamo od petog do osmog razreda knjigu. I tu su ti ključni pojmovi. Voljela bi da djeca to shvate ozbiljno, kao i nošenje pribora i to je to. Znači, sve ostalo je na njima i općenito radnje. Što se geografije sami tiče, to im je novi predmet, to im je uistinu novi predmet. Ono na što moraju paziti, što moraju sad naučiti, nešto novo s čim se susreću, to je geografska karta koja im je jedna od osnovnih sredstava za rad u geografiji. Dakle, kad uče geografiju, uče ju iz knjige, uče ju iz bilježnice, uče ju iz radne bilježnice i u sve to imaju otvoren atlas. Sve što trebaju pokazati na toj karti, ja s njima radim sad. Voljela bih da satove primanja pogledate kad budu i da svi roditelji koji budete imali pitanja vezano uz moj predmet ne dolazite razredniku tražiti informacije o tome, to vrijedi vjerojatno za sve predmete, nego da dođete na sat primanja kad je primanje za taj predmet i dobit ćete zapravo jedino tamo, mislim, nekakve adekvatne informacije vezano uz vaše predmete. Davat ću svi bedašima matematiku. Ono što ja smatram jako, jako važnim za svoj predmet je da redovito za početak pišu domaće zadaće. Zbog toga jer je to jedini način na koji uče matematiku. Oni će usmeno biti ocjenjivani do duše i neke pojmove koje mi budemo učili na satu i zapisivali, ali to zaista nije neki problem za zapamtiti jer nema puno toga. Znači, najviše uče po zadaćama, pa je najbitnije da to odrađuju kako treba. To bi bilo sve. Lijepi pozdrav do sljedećeg broja. Doviđenja!